Dobar dan, ja sam Boris, trener Hrvatske namodne reprezentacije i sa moje lijeve i desne strane su Kjara i Krešo, hrvatski namodni reprezentativci. Danas ćemo vam pokazati set vježbi koji se odnose specifično na borilačke sportove, pa ćemo krenuti redom sa zagrijavanjem. Krećemo 3, 2, 1. Promjena. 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 I stop. Ok, sljedeće vježbe odnose se na aktivno istezanje vezano uz borilačke sportove, pa ćemo krenuti redom. Lijevi zenki čudači, promjena desni, lijevi, desni, lijevi, desni i šikodači, guraj koljena van. Lijevi, desni, lijevi, desni i šikodači. Lijevi, idemo na zadnju nogu skroz do kraja, dole na desnu, sjedamo do kraja, op. I u lijevi. I nazad na desnu, op. I u lijevi. I u desnu. Nazad na lijevu, op. I u desnu. Nazad na lijevu, op. I u desni. I šikodači. I op. Ove vježbe koje smo radili kao aktivno istezanje možemo primijeniti u parovima, tako da će nam Krešo i Kjara pokazati rad u parovima. Radit ćemo ove iste vježbe zrcalno jedan prema drugom. Priprema, kreni! Stop! I ja.